s 1800 na 2200 kuna. Ekonomska cijena vrtića u Rešetarima u samo nekoliko mjeseci značajno je narasla. Bili smo pritisnuti povišenim cijenama energije, nešto sada je lakše. Kad je vlada Republike Hrvatske izišla u mogućnost sufinanciranja na ovih određenih 6 mjeseci, čekat ćemo da vidimo šta će se u budućnosti dogoditi i na koji način ćemo onda dalje moći djelovati. Vlada trenutno ne sudjeluje u financiranju rada predškolskog odgoja, pa su općine i gradovi prepušteni sebi i svojim proračunima. U Rešetarima za sad za roditelje kažu cijena ostaje nepromijenjena. Kod nas je 700 kuna po djetetu za cjelodnevni boravak u dječjem vrtiću. U Slavonskom Brodu roditelji za vrtić izdvajaju od 117 do 630 kuna, ovisno o dohodovnom cenzusu. Slično je u općinama Garčin i Brodski Stupnik, dok se u Sibinju za cjelodnevni boravak plaća nešto više, od 680 do 1360 kuna. Povećanje cijena najavili su i u Novoj Gradiški. Sada se sprema povećanje cijena dječjeg vrtića na teret roditelja sa 600 kuna na 100 eura, dakle to je da 750 kuna će biti cijena vrtića koju će roditelji morati plaćati. Prošle godine cijena je već rasla i to s 500 na 600 kuna. Ako uzmemo da smo mi poprilično mala sredina, ako uzmemo da su primanja u ovoj sredini poprilično, dakle neću reći baš skromna i mala, ali ako uzmemo sva poskupljenja koja idu od energenata pa do hrane, to je itekako težak udar na roditeljski džep. Iz grada pak poručuju povećanje cijena bilo je neminovno. Ako uzmete to da vi svoje dijete stavite u vrtić cijeli dan, ne morate razmišljati o njemu, da ima skuhano, da je, ima edukaciju, da je socijalizirano, tako dalje, mislim, znam da je puno 100 eura nekome, međutim, ako je dijete na sigurnome i ima sve ono što treba imati u svom domu, onda je to cijena prihvatljiva. Prihvatljiva ili ne, u jednom su svi složni. Financiranje rada vrtića u potpunosti veliko je opterećenje za općinske i gradske proračune, osobito one koji na najmlađima ne žele štedjeti. Ja se nadam da će u budućnosti možda i vlada Republike Hrvatske dati jedan svoj doprinos da nam sufinancira rad dječjih vrtića, kako bismo rasteretili općinski budžet za druge projekte koji su nam vrlo bitni u našem prostoru. Jedan od njih i novi je prostor za buduće predškolce. Platit će ga Europska unija.